Pozdrav ljudi, Matko s vama danas po prvi puta, niti snimamo emisiju The Engine, niti snimamo vlog, niti su bloopers, ajde su još bili. Sjedimo na terasi i pričamo o nekim zanimljivim stvarima. Prva od tih stvari će biti ova danas, a to je jedna aplikacija za pomoć pri kupnji automobila. Odmah na početku ću vam reći dvije stvari. Prvo, po svojoj nekakvoj službenoj dužnosti na YouTube-u, ja moram naglasiti da je sadržaj ovog video zapisa sponzoriran. A druga stvar koju vam želim reći je da ja imam zaista dosta ponuda što se tiče sponzorstava, ali da odbijam sve što ne valja i sve što se ne uklapa u moj kanal. Evo sad smo našli nekakvu, odnosno našla jedna aplikacija, oni su našli mene da ja budem njihov ambasador za Hrvatsku i danas ću vam predstaviti tu aplikaciju. Meni se zaista sviđa, može biti od pomoći, ja znam da će biti dosta kritika što se nje tiče, međutim ajmo se mi baciti na to pa ćete vi sami to prosuditi. Aplikacija se zove Car Vertical, neko je čuo, neko nije, ja mislim da većina nije. O čemu se radi? Radi se o aplikaciji koja vam doslovno znači daje izvješća o autu po registraciji. Danas ćemo čak napraviti jedan mali primjer, odnosno jedan, da kažemo, mali test. A to je sljedeće. Uzet ćemo automobil od mog djeda i unijeti njegove tablice. Kao što možete vidjeti, radi se o Toyota Yaris. Evo, tablice su ZG2609EJ, njih ćemo upravo i unijeti. Njih ćemo upravo ZG2609EJ i unijeti unutra. Stisnete provjeri automobil, on vam tu napiše što će vam sve dati i dobiti izvješće, potvrdi. Ovdje ja sad imam nekoliko već kredita na računu, pa onda samo to vrlo lako ide, dobiti izvješće, potvrdi, inače ćete to naravno morati platiti. Cijena je negdje između, čini mi se, 109 i 150 kuna, to vam je nekih 15 do 20 eura u eurima. Zašto kao govorim cijenu u eurima? Zato što osim za Hrvatsku imate tu aplikaciju dostupnu u Srbiji, Makedoniji, Sloveniji, Njemačkoj i još nekim zemljama. Vidjet ćete naravno, aplikacija je mlada i ona se tek razvija, tako da sve ću vam objasniti ovako u koracima što i kako funkcionira. Evo ga. Dobili smo rezultate, možemo vidjeti da je izbacila stranica, znači izbaci vam VIN broj, odnosno to je znači serijski broj automobila, Toyota Yaris. I sada vidimo koliko je aplikacija točna. Toyota, točno, Yaris, točno, 2003. godina, točno. Broj vrata 3, tako je. Vrsta prijenosa ručni, 1.3 motor, LHD to bi bilo left-handed drive, znači položaj volana. Opis motora, to je nekakva vjerojatno šifra motora i odredišno tržište Europe, znači automobil je prodan u Europi. To je, evo, dolazimo do prve, ajmo reći, korisne informacije. Gdje ćete primjerice moći vidjeti ako je auto uvežen s nekog drugog tržišta. To vam govorim zato što ne zbog Amerikanaca. Amerikanci ćete lako prepoznati, da su malo drugačiji auti, ali zbog Afrikanaca koji često imaju za afričko tržište se proizvode automobili sa nešto lošom limarijom, kasnije se uvezu u Europu i onda se tamo tako i prodaju. Sad, što vam ova aplikacija nudi? Znači, ova aplikacija vam nudi, ovdje s lijeve strane vidite ispis svega što dobijete u ovom izvješću. Prva stavka je oštećenje. Oštećeno ili bez oštećenja, ovaj odjeljak pruža informacije o mogućim štetama koje je vozilo moglo pretrpjeti. I sad pogledajte ove postotke po državama. Dakle, primjerice, prvo počet ćemo od Hrvatske. U Hrvatskoj je provjereno 69% svih nesreća. Samo da vam kažem da sam, mislim, prije dan ili dva gledao ovu aplikaciju, bilo je 67. Znači, svaki dan raste i oni se svaki dan rade na tome i šire se. Primjerice, najbolje stoji iz regije Srbija, tu su provjerili 90% svih nesreća. Evo imamo Makedonci 30%, u Njemačkoj svega 11%, možete misliti tamo je ogroman broj nesreća, ali kažem, rade na tome i bit će sve više toga. Što vam ovo govori? Znači, ako ste došli kupiti automobil, vi naravno možete inače saznati podatke o nesrećama, međutim izgubit ćete nešto vremena, ovo vrlo lako dobijete nadohvat ruke. Naravno, postoje nesreće u koje dogodi se nesreća, vozači se dogovore, raziđu se, podataka o toj nesreći nema. Međutim, morate uzeti u obzir da su onda to obično manje nesreće. Znači, za sve neke veće nesreće, takozvane totalke i slično, definitivno je policija došla, napravila zapisnik i ova aplikacija je to istražila i onda ćete to dobiti ovdje ispisano. Zatim imate provjera ukradenog vozila. Oni su, ovdje piše, vozilo smo pregledali među brojnim vrstama ukradenih vozila. Došli smo do donje tablice i nije pronađen nijedan zapis u niti jednoj državi, što je naravno negdje i normalno. Zatim imate kilometražu, naravno neće vam
neće vam pokazati točnu kilometražu auta, to nije provjera kilometraža kao na tehničkom pregledu ili nešto, nego vam on pokazuje prosječnu kilometražu identično starih modela ovog vozila. Znači prosječna kilometraža je 186.820 km. Što to znači? Znači kad imate 50 Toyota Yaris, kad zbrojite sve kilometraže, podijelite sa 50, dobit ćete ovo, to je nekakav prosjek za to vozilo tog godišta. Ispod toga imate korisnu stvar za koga? Ovo vam je vrlo korisna stvar za ljude koji se u aute nešto baš i ne razume. I mislim da će konkretno oni najviše i koristiti ovakvu aplikaciju. Zašto? Svi vi koji mene pratite, ne svi, ali većina vas zaista se zanima za aute, interesira ih to. I onda ovdje imate jednu stvar koju vi svi možete sami negdje procijeniti, neko ko nije upućen ne može. Znači, kaže, budite svjesni optimalne cijene za ovo vozilo. Vi unesete cijenu, ja ću vam konkretno reći, moj deda je platio u Toyota Yaris 20.000 kuna. Kad idete provjeru, evo, izbacim ovdje 20.000 kuna u eurima, ću mogu napisati, zato što ja vam to reći 2700 eura. Provjera, evo ga. 2700 eurama na tablici izbacuje kao visoka cijena. Optimalna cijena bi bila 1480 eura. Sad pazite, to bi značilo da je deda pretplatio auto. Zašto to nije tako? Zato što smo imali gore prosječnu kilometražu vozila. Ona je bila 186.000 km, a automobil mog deda ima 100.000 km, znači provjeren u tehničkom. Nije ni važno da li je provjeren, nego je poanta ta da ima puno manje kilometara od prosjeka i naravno samim time cijena je i veća zato što je auto uščuvaniji. I ovdje imate još jednu stvar, koliko je jednostavno prodati ovaj model, ovdje piše srednje, znači to je nekakav normalan, ajmo reći, nekakav auto koji ćete vrlo lako prodati kada ga se želite riješiti. Sad ovdje još kažu lokacija VIN broja, to je također neka od najosnovnijih uputa koje neko ko ne zna neće provjeriti, pa je ovdje se Car Vertical pobrinuo da vi taj VIN broj provjerite. Dakle, VIN broj je serijski broj automobila i označuje se na samom automobilu kako kod kojih proizvođača, neki na jednom, na dva, na tri mjesta. I ovdje čak imate vrlo jasno na fotografijama izbačeno, kaže u središnjem odjeljku motora, odnosno onako u onom donjem dijelu šajbe, na lijevoj strani odjeljka, znači lijevi rub motora, ima unutra također upisan i ispod podloge na podu na strani suvozača. To je također, to je nešto, ajmo reći, rijeđe, ali također jedna od lokacija VIN broja i on daje savjet da ukoliko kupujete, znači VIN Car Vertical, osim aplikacije i vaš savjetnik, tako da vam pomaže onima koji ne znaju za takve stvari, da se pobrinu i za to. Za kraj ću vam reći ovako, obratite pozornost na gotovo svaki model ima svoje specifične varke, budite svjesni ako je to slučaj s vozilom koje vas zanima. Što je jedan koristan savjet, iako je to, ajmo reći, općenitan savjet, naravno da je ova aplikacija malo onako, ovu stvar su još malo nadodali čisto da bude onako, da se čini dalje, da se čini nešto korisnije nego što je. Sad ću vam reći još jednu stvar, dakle, to je bilo to što se tiče Car Verticala, inače jako korisna aplikacija, ja stvarno mislim da za nekakav pristojan iznos novca, spomenuo sam 100 do 150 kuna, 15 do 20 eura, vam nude nadohvat ruke unutar 1 do 2 minute, informacije o autu koje niste znali. Zamislite, dođete kupiti auto, sad vi tamo tražite, na primjer došli ste za vikend, ne možete ni odvesti auto na provjeru, ukucate ovdje, ovo kaže, auto je bio lupan, imao je prometnu nesreću tad i tad, vi jednostavno kažete, ok, neću kupiti auto, potrošili ste 15-20 eura, ali ste zadovoljni što kući idete bez auta koji je bio totalka pa je popravljen i pokušali su vam ga uvaliti. Eto ga, to je to što se tiče Car Verticala, ja zaista preporučam svima. Ono što želim reći još je zašto sam se odlučio upravo biti ambasador Car Verticala, to je zbog toga što sam ih provjerio na 2-3 auta, znači tome imam u dvorištu nekoliko auta i na sve sam provjerio i sve je bilo točno, znači nije bilo nekakvih udara, nije bilo nekakvih nebuloza da mi piše i slično, iako oni naravno, ukoliko vam slučajno stigne nešto totalno ludo, na primjer, vi gledate 1.9 TDI Golf, a vama izbaci da je to 1.4 benzinac, ukoliko vam dođe to izvješće, vi to možete prijaviti i oni će vrlo rado vama vratiti novce i pobrinuti se da isprave tu grešku. Ja vam se zahvaljujem na pozornosti, podržite me time što ćete posjetiti carvertical.com.hr stranicu,
link ću vam staviti dole u opisu kanala, like, share, subscribe, vidimo se u sljedećem klipu.